inicijativa Mosta i partnera Vratimo Europsku uniju kršćanskim korijenima doživjela je ogroman odaziv građana. Skupili smo više tisuća potpisa i sad da ne ispadne da je to sad nekako hvalisanje, ali nama je zaista jučer pala stranica s obzirom na broj zahtjeva koji su građani podnosili putem online formulara gdje su htjeli potpisati upravo ovu inicijativu. Građanima je jasno da bezvrijednosna politika nema smisla, da društvo ne može prosperirati ukoliko se sramimo vlastite kulture i identiteta. Europska unija je u svojoj srži, odnosno europska kultura, je u svojoj srži duboko kršćanska. Multikulturalizam koji su pokušali nametnuti u konačnici je doveo i do konfuzije i do više razine nesigurnosti. Nama je potreban zajednički vrijednosni okvir u koji će doći ljudi koji dođu i žele živjeti ovdje da se mogu integrirati u njega. Naša inicijativa puno je važnija od same izborne kampanje. Mi ćemo iz tog razloga nastaviti skupljati potpise sve do konstituirajuće sjednice Europskog parlamenta. Također još jednom upravo iz ovog razloga pozivam sve druge političke aktere koji govore da dijele naše vrijednosti, da se odazovu od HDZ-a, Domovinskog pokreta pa dalje, da se odazovu da oni sami uzmu potpisne liste, da skupe više od nas. Ja bih volio da iz Hrvatske u Brisel se odnese 500.000 potpisa umjesto 50 ili 100 tisuća potpisa. Nama je cilj te potpise koje ćemo skupiti nakon skupljanja odnijeti u Brisel, pokrenuti europsku građansku inicijativu s drugih 7 država članica Europske unije, skupiti 1.000.000 potpisa i to staviti na stol Europske unije. Mi želimo uistinu da se u konačnici Europa vrati kršćanskim korijenima. Ja mogu samo nažalost primijetiti da određeni akteri koji se pozivaju na iste ove vrijednosti to svojim djelovanjem ne pokazuju. Je li u pitanju njihova omaška, greška ili je u pitanju stvarno nebriga, na to će oni dati odgovor. Ali uzet ću vam samo jedan primjer. Zadnji petak u Hrvatskom saboru glasovalo se o izvješću pravobraniteljice za djecu. I to izvješće podržali su i HDZ i DP. I sad da ne nabrajam druge. U tom izvješću pravobraniteljica problematizira sve tradicionalne aktivnosti proistekle iz kršćanske tradicije i vjere u odgojno-obrazovnim ustanovama. Dakle, govorimo o danima kruha, o božićnim, uskrsnim priredbama, priredbama za Svetoga Nikolu. To je problem po njoj, jer to diskriminira drugu djecu koja nisu tih uvjerenja. To joj je problem, nije joj problem što se te vrijednosti po nama trebaju čuvati. Također, ona još dodatno problematizira i lektire, poput, na primjer, lektire Moj tata spava s anđelima, mali dječji dnevnik. Zanimljivo, njoj je problem, ne, ta lektira, na primjer, nije obvezna lektira, ta lektira je izborna lektira, ali njoj je problem što postoji i izborna takva lektira. A za ovakvo izvješće, gdje ona to problematizira, glasovali su čak i poneki branitelji iz HDZ-a i DP-a. A moram istaknuti da su oni mogli napraviti puno drukčije. Oni nisu morali glasovati za izvješće. Da kojim slučajem izvješće nije prošlo, trebao se birati drugi pravobranitelj za djecu. Kompetentna osoba, ali osoba koja će znati cijeniti i hrvatsku tradiciju, i kulturu, i identitet. A moram reći da, glede nas, ovakvo postupanje neće proći. Dakle, nitko nema pravo
čistiti, doslovno, jer oni žele očistiti hrvatski javni prostor od vjerskih elemenata, od simbola kršćanstva u bilo kojim ustanovama. I dok se javno zabavlja oko toga hoće li postojati neki muzej protiv komunističkog režima, onda u istom tom trenutku pred našim očima se doslovno događa ono što su komunisti radili, dakle čistili, zabranjivali, pokušavali odgojiti djecu potpuno drugim vrijednostima, potpuno suprotnima od onima u kojima živi Hrvatska stoljećima, a sada se to događa uz ruke onih koji su navodno i demokršćani i slobodarci, to se sad događa uz njihove ruke.